Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ove jeseni, nova emisija HKR-a. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Dobro vam jutro, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija. Ja sam Dijana Tikvić, urednica današnjih argumenata. Tema kojom se jutro zbavimo su vrednote u Hrvatskoj, odnosno rezultati europskog istraživanja. A gosti argumenata su profesor dr. Josip Baloban, voditelj projekta za Hrvatsku s Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Lijep pozdrav, dobro jutro, hvala Isus i Marija. Hvala lijepa, hvala Isus i lijep pozdrav svima slušateljima, slušateljicama Hrvatskog katoličkog radija. I izvanredni profesor dr. Krunoslav Nikodem, odsjeka za sociologiju Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Dobro jutro i vama, hvala lijepa što ste došli. Dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim slušateljima. Evo, poštovani slušatelji, u Europi se od 1981. godine kontinuirano nakon svakih 10 godina provodi međunarodno istraživanje sustava vrednota te recepcije i primjene vrijednosnih orijentacija. Dobili smo najnovije rezultate, odnosno izdani su u knjizi, ali ajmo najprije, doktore Balobanu, objasniti što, o čemu se uopće radi, odnosno predstaviti projekt ukratko kako bi našim slušateljima bilo jasno o čemu se radi. Dakle, radi se o jednom međunarodnom projektu u kojem sudjeluje sada već preko 45 europskih zemalja, a na početku je bila samo najuža desetorica. Tako da je projekt je osnovan u Tilburgu 1981. i tada bio prvi val. Drugi val je bio 1991. Treći val je bio 99. Četvrti 2008. i peti sada 2018. Hrvatska se preko Katoličkog bogoslovnog fakulteta uključila tek u treći val. Dakle, tako da mi sada imamo jedan kontinuitet istraživanja od 20-ak godina u tri europska vala. Kako je da se Katolički bogoslovni fakultet uopće uključio u priču? Oni koji, evo, možda toliko ne poznaju, mogu reći da teološki fakultet nema zapravo veze s ovim sociološkim istraživanjem. Hvala lijepo na pitanje, ali zgodno i zanimljivo pitanje. Dakle, dva postoje razloga. Prvi razlog, možda zašto sam ja i onda na čelu toga projekta, jest što sam ja već u svojoj disertaciji koja je objavljena 82. i tiskana je na njemačkom jeziku, obranio sam ju u Münchenu, u velikom dijelu te disertacije je koristio u analitičkom dijelu tadašnja sociološka istraživanja iz Hrvatske, tadašnje socijalističke Hrvatske, a to je bilo od Instituta za društvena istraživanja Sveučilišta u Zagrebu. A drugi razlog je zašto se i fakultet sam uključio. Naime, drugim Vatikanskim saborom crkva se htjela otvoriti svijetu. I crkva nije bila samo ona koja donosi, govori, nego koja i prima od svijeta. I u Gaudium et Spes pastoralnoj konstituciji imate jedan zgodan odlomak gdje piše da crkva neka u svojoj pastoralnoj teoriji i praksi, pastoralnom djelovanju, koristi ne samo teološka načela, nego da se služi otkrićima neteoloških znanosti, u prvom redu psihologije i sociologije. I tu je odgovor na to da smo onda se mi uključili u to istraživanje, a dakako da imamo suradnike koji su po pravoj struci sociolozi i psiholozi. Profesore Nikodem, koliko je bilo zahtjevno sudjelovati u ovom projektu? Koliko vas je to oduzimalo od ovih ostalih obveza koje imate? Koliko je bilo potrebno vašeg angažmana u cijelom projektu?
Dobro, to ovisi o fazama, dakle, rada na projektu. Mi smo krenuli, kao što je profesor rekao, 99. godine sa trećim valom. Sad smo napravili istraživanje 2017. 2018. Imamo rezultate za Hrvatsku. Istraživanja se još u nekim europskim zemljama provode, tako da mi pune rezultate za cijelu Europu vjerojatno ćemo imati tek za godinu, možda čak i duže, jer je to dosta zahtjevan proces. Dakle, ovisi o fazama, ali sad u ovom trenutku mi smo riješili teren Hrvatske, imamo bazu podataka i u stvari smo napisali i još nešto pišemo radove koje ćemo publicirati u dva časopisa. Jedan je teološki, to je Bogoslovska smotra, i jedan je za društvene znanosti, to je društvena istraživanja. Tako da angažman doista ovisi o fazama, s obzirom da se svake devete godine radi istraživanje, ali mi u stvari imamo dosta posla, jer nakon što objavimo rezultate za Hrvatsku, dođu nam rezultati za cijelu Europu, onda objavimo, obično imamo takvu metodologiju rada da nakon što objavimo rezultate za Hrvatsku, objavimo rezultate u časopisima, objavimo rezultate i za Europu, u časopisima i onda pišemo knjigu, jel? Gdje onda kompariramo i uspoređujemo rezultate za Hrvatsku sa cijelom Europom ili s nekim europskim zemljama, ovisno o temi. Jučer ste predstavili rezultate istraživanja u Hrvatskom saboru. Kakva je bila atmosfera, kako su prihvaćeni, je li bilo iznenađenja rezultatima? Pa, mislim da je to bilo jako važno i za naš projekt, a mislim i za ljude u saboru. Mislim da je atmosfera bila dobra. Sad, koliko su bili iznenađeni, gledajte, mi istražujemo sustave vrijednosti. Vrijednosti se ne mijenjaju tako brzo, zato i radimo svaki 9 godina teren. Tako da mislim da u stvari rezultati su više manje očekivani. Naravno da su kolegice i kolege iz sabora najviše zanimali one dio koji se veže uz njihov posao, a to su stavovi o demokraciji i o politici. U predgovoru knjige, profesore Balban, pisali ste o financijskim poteškoćama, odnosno da je Hrvatska zaklada za znanost odbila financijsku pomoć. Koji je bio razlog, odnosno argument odbijanja, i jeste li uspjeli štogod jučer u Hrvatskom saboru isposlovati da se ipak otvori za neko buduće istraživanje? Što se tiče toga budućeg financiranja, tu ostajemo otvoreni. Dobio sam dojam da je ta poruka uzeta na znanje i pohranjena negdje u svijesti i daljnjoj koncepciji. A drugo, što se tiče odbijanja, naime, mi smo uredno podnijeli molbu za natječaj. I tada u odgovoru je bilo da, grubo rečeno ovako, da to nije dovoljno stručno pripremljena molba, dakle nisu postavljani u pitanje sudionici koji su radili već 16-17 godina zajedno, i onda su nas u prvome krugu, administrativnom krugu, zapravo odbili. Tako da nas nisu pustili ni na recenzije. I slijedom toga ja sam to stavio na sjednicu svojih kolega i kolegica koje su u mome timu istraživalačkom, i onda su i oni zaključili da ja napišem jedno protestno pismo. Pa sam ja na 3-4 stranice sa obrazloženjem, i to sam pokazao kolegama i kolegicama koji su se s time složili, i to sam poslao ne samo zakladi nego i relevantnim ustanovama, od predsjednika sabora, od predsjednika Akademije znanosti i umjetnosti i tako dalje, rektoru sveučilišta. Dakle, važne ustanove i osobe sam o tome informirao. Dobro, nadam se da će možda za četvrti val istraživanja situacija biti drugačija, posebno nakon ovih rezultata. Ajmo mi sada u samu srž stvari, a to su rezultati istraživanja. Kada govorimo o važnosti različitih dimenzija životnih stvarnosti, zanimljivo je da je obitelj izuzetno na cijene. Vi ste rekli, profesore Nikolin, da se vrednote ne mijenjaju tako brzo. Čak 99% ispitanika ističe jako važno. Što je s ostalim dimenzijama poput politike, religije? Dobro, gledajte, to je jedno na početku našeg upitnika, to je jedno ovako dosta opće pitanje. Mislim da i obitelj, prijatelji, poznanici, slobodno vrijeme, posao, sve su to ono preko 90%. Religija je isto dosta važna, nešto malo padu, a politika znatno manje. Pa mislim, mi smo još uvijek, što se tiče obiteljskih odnosa i općenito govoreći, naravno da je obitelj jako važna. Drugo je pitanje, naravno, kako ljudi shvaćaju što je obitelj. To je ono što se mijenja. Dakle, važnost obitelji i važnost braka u društvu se u stvari ne mijenja. Dakle, to i dalje su jako istaknute vrednote. Međutim, shvaćanje odnosa u braku i shvaćanje što jest obitelj, to se mijenja.
Zanimljivi su rezultati i pohađanja misa i ostalih vjerskih obreda. Naime, kad govorimo u javnosti o onom broju deklariranih vjernika, onda se uvijek ističe činjenica da su to samo ljudi koji su se izjasnili vjernicima, ali da su to ljudi koji ne žive sakramentalni život. Međutim, rezultati istraživanja pokazuju drugačije. Odnosno, pokazuju vrlo visok postotak onih koji pohađaju vjerske obrede, odnosno žive sakramentalno. Da, gledajte, ovdje bi se moglo možda istaknuti dvije činjenice u razmaku ovih 20-ak godina. Ako pođemo 1999. godine, tada je bilo otprilike 10% koji nikada ne pohađaju vjernički obred, odnosno našu svetu misu, euharistiju. Ove 2017. na 18. on se popeo na 20%. A što se tiče postotka koji svaki dan ili tjedno, to smo uzeli zajedno, kao što smo u prethodnom pitanju kad ste pitali kolegu, tu treba malo još pojasniti da uvijek smo u analizi uzimali veoma važno i važno. Primjerice, za obitelj ljudi je 82% reklo da je veoma važna, a ovi ostalih važno, pa kada se to zbroji, tako i druge europske zemlje i kolege zbrajaju. E sad kad se mi ovdje zbrojimo, dakle, ko ide na misu jedan put jedno, to je znači nedjeljom, eventualno blagdanom, svetkovinom, i onaj ko ide češće, to je onda 23%, to je jedan određeni pad. Ali isto tako imamo povremeno 45%. To znači da dobre 4/5 godišnje posjete crkvu i posjete misu. Dakle, da je vaše opravdano pitanje, ali to bi tražilo jednu drugu diskusiju i razgovor o tih stupnjeva nominalnosti, pripadnosti, crkvenosti. To mi isto obrađujemo, ali to ćemo obrađivati kasnije. Primjerice, ja u ovo što pripremam za bogoslovsku smotru sa svojom ekipom, još su dvojica sa mnom kolega, među njima je jedan metodičar, još jedan teolog, baš ćemo raspravljati o tome dimenzijama crkvenosti, gdje će isto biti i to pohađanje. Dakle, to je, relativno je to fluidno, osjeća se, možemo rečeno, blaži pad, ali on nije tako uočljiv kako bi čovjek očekivao. Profesor Nikodime, u rezultatima istraživanja se vidi da je 81% ispitanika odgovorilo da su sretni ili vrlo sretni, što je također svojevrsno iznenađenje za hrvatsku javnost. Usporedba među sva tri vala istraživanja, je li se taj osjećaj sreće mijenjao kod ispitanika? Pa nije bitno. Nije bitno, kažem još jednom, to je isto tako jedno od općih pitanja, ljudi općenito se osjećaju sretnim, mislim da pokazuju rezultati. Ono što prvo moramo na neki način istaknuti, da ovo je znanstveno istraživanje, dakle ovo nije ono istraživanje koje kad nazovete nekog pa ga pitate 5 pitanja i onda donosite zaključke. Dakle, ovdje se radi o reprezentativnom uzorku od gotovo 1500 ispitanika, koje se dosta dugo i ozbiljno priprema, sam uzorak i provedba. Tako da, zašto to želim reći? Zato što se u stvari rezultati istraživanja i ono što ljudi misle, kako se ljudi ponašaju i ono što često puta možemo slušati, čitati u medijima su ono dvije potpuno različite stvari. Da? To ne znači naravno da su ljudi sretni sa svim, ali općenito govoreći jesu sretni životom u Hrvatskoj. Ali to naravno ne znači da neke stvari ili dosta stvari, recimo promet, da? Ja sam putao sat i pol do vašeg radija iz zapadnog dijela grada, dakle da se neke stvari ne mogu popraviti. Da, dobro je, evo, ja sam uistinu zahvalna kao novinar da postoje i ovakvi rezultati koji će dati jednu realnu sliku. Dakako, da kad se konstantno govori da vlada opće nezadovoljstvo, da nitko nije zadovoljan s ničim, onda je to jedna druga atmosfera. A kad vidimo da ljudi, bez obzira na probleme, protiv njih se bore, ipak imaju jedan osjećaj zadovoljstva, to je malo drugačije. Što se tiče povjerenja prema ljudima i institucijama, usporedbe između tri vala istraživanja, profesore Balaban, je li se promijenilo, je li se uzdrmalo povjerenje, iako vjerujem da postoji razlozi za uzdrmavanje povjerenja? Glede institucija posebno, ja. A gledajte, to se može reći ovako možda kao prvo, ako gledamo od 99. do 2018. znači sva tri vala, onda se može reći da raste nepovjerenje u sve institucije, baš sve. Druga spoznaja govori u tome
da imamo zapravo dvije grupacije institucija, one na vrhu i one pri dnu. Ova prva grupacija, to su institucije u koje je malo ili kod nekih više opalo povjerenje. Primjerice, vojska je još uvijek na vrhu svega. Zatim imate odgojno-obrazovni sustav, policija, zdravstveni sustav, pa imate crkva, organizaciju za okoliš. I to su ustanove koje su izgubile na povjerenju, a primjerice moramo priznati za crkvu koja je iz 99. sa 64% pala sada na 39 ili 38. To je jako veliki pad. Vojska i policija ne toliko. I onda imate drugu skupinu institucija koje su dolje pri dnu. Najmanje povjerenja u te institucije imaju građani. To bi išlo ovako ovim redom. To su političke stranke, sabor, vlast i državna uprava, tisak, pravosudni sustav i što je mene malo isto iznenadilo i društvene mreže. Dakle, to je jedna skupina koja uživa najmanje povjerenje i dakako, kao što nas ona skupina gore, tjera na razmišljanje, na preispitivanje, traženje uzroka i što se tu da popraviti ili vratiti, a tako još više ovo što govorimo pri dnu. Evo baš sad ovo pitanje koje je otvorio profesor Balaban, profesor Nikodem, što će se dalje raditi sa rezultatima istraživanja? Odnosno, hoće li, vi ste jučer bili u Hrvatskom saboru, predstavili dva odbora, ako se ne varam, te rezultate, ali hoće li to ići dalje? Hoće li netko to uzeti u obzir pri donošenju nekih odluka? Gledajte, možda samo da nastavim na ovo što je profesor govorio što se tiče povjerenja. Dakle, rezultati naših istraživanja ili naših istraživanja i rezultati drugih istraživanja koje radimo, ali mi radimo i druga istraživanja u ovih između 9 godina do sljedećeg vala, u stvari pokazuju stalno smanjivanje i opadanje povjerenja u institucije i izrazito nisko povjerenje u ljude. Dakle, to je negdje na 13%, a 99. godine bilo 19%, što isto nije puno. Dakle, opće nepovjerenje u stvari jedna velika kočnica za razvoj hrvatskog društva. Dakle, povjerenje, kako to teoretičari ističu, svojevrsna odluka ili rizik za djelovanje. Dakle, ukoliko nemamo povjerenja, nismo skloni djelovati. To je ono što možemo vidjeti, jedna pasivnost i apatija koja se javlja u hrvatskom društvu. Što se tiče rezultata, mi bismo naravno voljeli, i na kraju krajeva rezultati i sama znanstvena istraživanja se ne rade zbog samih znanstvenih istraživanja, već kao pomoć u donošenju odluka i za razvoj društva. Dakle, mi u stvari doista radimo za opće dobro i pokušavamo raditi za opće dobro. Hoće li to netko uzeti u obzir ili neće, mi to naravno ne znamo. Dakle, jednostavno naše je da radimo i da predstavljamo rezultate, da analiziramo i dajemo nekakve prijedloge, međutim mi ne donosimo naravno odluke, prema tome to ostaje na onima koji odluke donose. Ako se smijem samo nadovezati na kolegu profesora Nikodema, a i sukladno vašem pitanju, dakle, mi smo jučer djelovali u dva kruga. Dva odbora, odbor za europske integracije, saborski odbor, i odbor za obrazovanje, znanost i kulturu, ti su nas uživo primili, s nama su razgovarali i oni su svi dobili ovu knjigu. Drugi širi krug, mi smo gratis svim članovima sabora, dakle sabornicima, znači ukupno 150 i još nešto smo knjiga dali gratis, dakle svaki sabornik će se moći s ovime upoznat. I što je još možda ovdje voditeljice vrlo zanimljivo, gledajte, tu ima puno grafikona, tablica, a jako malo teksta. Dakle, on je vizualno po našoj skromno, jel, kruno uređen, dosta ovako primjereno, i na duša ga se može čitati, izvuče se ono što te zanima. Tako, ako bude senzibiliteta kod njih, nadamo se da je ovo jedan početak jednog promišljanja, pa eventualno i veće suradnje između političara i znanstvenika, jer nije ovo samo o crkvi, nije samo o politici, nije samo o sredstvima javnog priopćavanja, ovo je zapravo o čovjeku, hrvatskom građaninu, na svim njegovim položajima, u relacijama itd. Još je jedno područje koje se istraživalo, a to je osjećaj ponosa zbog hrvatskog državljanstva. Evo, vidimo u ovom valu iseljavanja, ni i mediji često ne pomažu, jer
potiču zapravo na neki način doživljavanje naše države kao nedostojnom zaostati unutra i boriti se za neke bolje uvjete života. Profesor Nikodem, evo, što su pokazali rezultati istraživanja? Rezultati istraživanja su pokazali da nema velikih promjena. Evo, uzmimo konkretno, od 99. godine 86% su isticali da su ponosni što su hrvatski državljani, a 2018. 80%. Dakle, je nekakav mali pad, ali u principu je to dosta stabilno. Ljudi, dakle, nacionalni ponos, ja mislim da je to ono što znamo i iz drugih istraživanja i rezultati naših istraživanja to pokazuju, dosta izraženo. Moramo uvijek uzeti u obzir da, ovo što je i profesor rekao, dakle, da se ovdje radi o vrlo složenim stvarnostima koje se tiču osnove onoga što znači biti ljudsko biće. Kad kažemo da su ljudi zadovoljni, oni su zadovoljni, ali recimo nisu zadovoljni funkcioniranjem sustava. Kad kažemo da su ljudi ponosni, to znači da su ponosni na Hrvatsku kao svoju domovinu, ali to automatski ne znači da je sve tu u redu. Ja? Dakle, ono što je i jučer smo nekako se složili, jučer smo imali jedan susret dijaloga i to je ono što nam jako nedostaje. Ja? Dakle, kod nas se vrlo brzo svrstavamo u nekakve grupe, lijevo, desno. Na kraju krajeva i rezultati našeg istraživanja pokazuju da dolazi do određene političke polarizacije u hrvatskom društvu. Međutim, treba nam više, znatno više, puno više dijaloga oko ovih, dakle, tema i trebamo raditi za opće dobro, a ne za uske nekakve grupne ili pojedinačne interese. Evo, kad smo na početku razgovarali o rezultatima istraživanja, spomenuli smo obitelj i važnost obitelji. Onda je profesor Nikodem rekao da zapravo je jedna stvar što nam znači obitelj, druga stvar je što, kako je poimamo. Međutim, evo, meni je zanimljiv podatak da brak ipak nije zastarjela institucija, barem tako pokazuju rezultati istraživanja. Bez obzira što, evo, neki smatraju da ni možda ne treba samo taj papir, kako se kaže, ali i dalje je visoko na cijeni. Da, točno, to ste jako dobro primijetila. Da brak je doživio tih 20-ak godina ipak jednu malu, ajde nazovimo to, da ga smatraju zastarjelim. Dok smo prije 20-ak godina imali 8%, sada je 20% ispitanika reklo da nije zastarjelo, to znači 4/5 građana. No, iako mi sad imamo, gledajte pojavu rastava, nam raste, ako imamo pojavu predbračnih partnerstva u dvoje, ali i što govori da zapravo današnja mladež hrvatska se malo teže veže odmah živjeti duže zajedno ili do kraja zajedno. Drugo, ipak današnji hrvatski čovjek gleda brak kao sastavni dio svoga cjelokupnog života i osobne egzistencije. I treće, on sada osjeća u tom svom životu, pa i u braku, a u obitelji na pose, jedan, ja to rado nazivam, raskorak. To vam je raskorak što svako ljudsko biće doživljava, možemo reći ne teološki, između životnog cilja i onda realnog ostvarenja. Mi bismo kršćani rekli raskorak između našeg životnog ideala kao vjernika i onda ostvarene, realizirane prakse u životu i tu često ima poteškoća. Ali to prati i čovjeka i crkvu od početka. Koje su još zanimljivosti vezane za ulogu muškarca i žene u društvu u rezultatima istraživanja? Gledajte, ako mogu se nadovezati na ovo, dakle, mislim da je jasno i rezultat jasno pokazuje da je brak i dalje jako važna vrijednost. 80% ljudi smatra da je važna, da nije zastario. Ali ono što je drugo, dakle, vidimo da imamo veliki povećan stopu razvoda, velike razvode. Rezultati pokazuju velika očekivanja. Dakle, velika očekivanja od obitelji, velika očekivanja od braka i rezultati pokazuju da je jako važno ravnopravnost, dakle, između muškarca i žena. To nazvati rodna ravnopravnost. Kod nas, dakle, i smanjivanje tradicionalnog pogleda na brak i obitelj. Ono što, recimo, ja sam se dosta bavio o tom temom, ono što pokazuju rezultati za druge europske zemlje, da tamo u onim zemljama gdje je veća ravnopravnost između žena i muškaraca, i na tržištu rada, ali i doma, u obavljanju svih poslova, tamo se žene, i dakle gdje je sigurniji sustav, tamo se žene odlučuju imati više djece. Naši rezultati pokazuju da u stvari
djeca su i dalje jako važna. E sad, ali imamo jako nisku stopu rađanja. To nije, analize pokazuju da nije presudna ni religija, ni kultura, već upravo ovaj osjećaj sigurnosti i naravno postojanje infrastrukture da bi se to omogućilo. I to je ono što, gledajte, kod nas je jako puno u hrvatskom društvu priča da je obitelj važna, ali se jako malo radi da se osigura upravo ta sigurnost za mlade da bi imali obitelj, da bi imali djecu. Dakle, to podrazumijeva i zapošljavanje i rješavanje stambenog pitanja i sad da ne navodimo sve ovo, a znamo da imamo problema i zbog negativnih demografskih trendova i zbog iseljavanja i tako dalje. Dakle, to je ono što je jako važno i to je ono gdje rezultati pokazuju nekakve promjene u pozitivnom smislu koje su dosta još uvijek dosta spore. Samo malo nadostaje. Ovo, mislim, mi već dugo surađujemo, 20 godina, kolega profesor i ja, i tu se potpuno slažemo da glede Hrvatske puno stvari, sada smo razgovarali o depopulaciji, o obitelji i braku, mi još uvijek imamo jedan određeni kapital. Ali taj živi stvarni kapital koji imamo u ruci kao da nam izmiče polako. I svaka godina, ako se nešto ne učini, je zapravo izgubljena godina i za Hrvatsku i za hrvatske građane, osobito nas Hrvata, ali i druge hrvatske građane. I tu što se u politici, što se odgojno-obrazovnom sustavu kasni, to su proigrane godine i mjeseci. Imamo još nekoliko stvari koje bih voljela dotaknuti u emisiji, između ostalog, evo, na početku smo spominjali pohađanje mise i ostalih vjerskih obreda, ali je i molitva vrlo prisutna kod sudionika ispitivanja. Dakle, u komplet sve, i vjerske obrede i molitveni život. Da, to začuđuje u pozitivnom smislu, jer ja sam malo to uspoređivao sva tri vala. Dakle, hrvatski čovjek još uvijek, nazovimo to lijepo rečeno, razgovara s Bogom. Samo imamo jednu skupinu koja to čini relativno često ili češće, ali imamo onda jednu dobru skupinu koja povremeno otvara tu komunikaciju prema Bogu, a to je obično valjda kada se nešto događa u životu osobnom, bračnom, ili ako čovjeka pogodi neka bolest, onda on zna da ima još onaj Bog u koga on vjeruje. Tako da je to relativno dobar pokazatelj da čovjek daleko možda više moli nego što ide na samu misu. To će reći, a to sam ja osobno kao svećenik čuo, a ja se i Bogu molim kod kuće, ne moram ići samo u crkvu. To je malo opravdanje za one koji malo teže odlaze u crkvu. Ali molitva je relativno dobro stoji. Koliko možemo, evo, vi ste, profesor Nikodim, spomenuli da je to bilo ozbiljno znanstveno istraživanje na uzorku od oko 1500 ispitanika, sudionika, koliko možemo uzeti rezultate istraživanja kao sliku razmišljanja, odnosno ponašanja hrvatskog društva u cjelini? A ja mislim da možemo, s obzirom da kažem da je uzorak bio reprezentativan, da obuhvaća cjelokupnu Hrvatsku, da je ovo treći put da radimo na gotovo istim instrumentima istraživanje, dakle razdoblje od 20 godina, da u stvari rezultati koje smo dobili ne odstupaju od rezultata drugih istraživanja koja se u međuvremenu rade, tako da mislimo da je ovo u stvari dosta objektivna slika Hrvatske sa svim svojim prednostima i nedostacima, sa uočavanjem nekih pozitivnih procesa, ali naravno i negativnih procesa koji se događaju u Hrvatskoj. Vi ste, profesore Balaban, bili spomenuli razliku između vrednota i vrijednosti. Možemo li je sada definirati? Koja bi to bila razlika između vrednota i vrijednosti u društvu? Gledajte, to je ponajprije pojmovno razlikovanje. Dakle, ja preferiram pojam vrednota jer baštinim ju iz svoga fakulteta, ja se sjećam tamo još 70. godine, naši stariji profesori su uvijek govorili vrednota. Ali ja isto sam suglasan s time da moje kolege govore o vrijednostima. I tako je zanimljivo da se već kod nas, zar ne, kolega uvriježilo da ovi sociolozi više pišu vrijednosti, mi teolozi vrednote, ali zapravo mislimo isto. No, ima možda jedna razlika samo u definiranju vrednota sa sociološke, sa teološke strane. Vrednote u teološkom poimanju je nešto što je zadano, što nas transcendira i što
nije stvar preglasavanja, glasanja i odlučivanja, a u sociološkom vrednote su stavovi čovjeka prema pojedinim stvarnostima kojega, da li ga nadilaze ili ne, ali s kojima on živi, kao što ja, koji sam čovjek koji imam još i tu religioznu komponentu. A što se tiče vrednota na ovoj europskoj razini, ovo što je kolega profesor Krunoslav spomenuo, vidite koja je prednost ovoga istraživanja. Mi možemo naše i našu sliku koju ste ga pitali, s njime razgovarali, uspoređivati sa slikama cijele Europe. A Europa naša je jako heterogena zajednica. Uzmite samo sjevernu i jug, uzmite zapadnu, ovu tranzicijsku, uzmite ove neke mediteranske zemlje. I Krunoslav za, kada smo mi pisali ove analize o hrvatskim podacima, komparirajući sa europskim, onda smo imali 2-3 kriterija. Zemlje okruženje, zemlje s kojima smo povijesno bili politički stoljećima vezane i zemlje koje su uvjetno rečeno katoličke. I onda ima tu vrlo zanimljiv spoznaj i zaključak. Evo i za kraj emisije, profesore Nikodem, možemo li reći da su općenito u hrvatskom društvu vrednote, odnosno vrijednosti, na cijeni? Da, možda samo kratko da kažem, dakle, kod nas u sociologiji vrijednosti bi bile nekakve opće ideje šta je to dobro, ispravno i poželjno, a vrednoti, dakle, one se mijenjaju s obzirom na društvo, dakle, kako izgleda lijepo žensko tijelo se mijenja tijekom povijesti, a vrednote su nešto što je nepromjenjivo. Dakle, ljubav, s obzirom da je danas Valentinova, dakle, ljubav je nekakva vrednota, jer se ona ne mijenja. Koje su vrednote i jesu li na snazi ili na vrijednosti i što je važno? Vrlo opće pitanje. A gledajte, rezultati pokazuju da u stvari, ako govorimo o radnoj etici, da je na kraju pod utjecajem recesije od 2008 i tako dalje, ističe se ipak materijalno, dakle, prije svega plaća. U nekim drugim stvarima što se tiče zapošljavanja vidimo da prevladava polako jedan određeni individualizam. Religijske vrijednosti, ja mislim da su i dalje jako istaknute, obiteljske su istaknute. U politici je dosta negativno. Dakle, imamo ljude koji su izrazito nezadovoljni funkcioniranjem sustava, imamo izrazito nepovjerenje i ono što je dosta zabrinjavajuće, imamo porast autoritarnosti, pogotovo kod muških, mlađih, s nižim obrazovanjem iz manjih naselja. To je ono što zabrinjava, ali naravno postoji razlozi zašto je tome tako, i od nesigurnosti i od nezadovoljstva ovakvim tipom demokracije kakav je u Hrvatskoj. Evo, nadam se da će i ovaj vaš znanstveni rad pridonijeti nekim poboljšanjima, dakle, da ove stvari koje su se primijetile, da će se i dalje istraživati, da će biti nekih drugih rezultata u smislu promjena. Hvala vam lijepo što ste bili gosti emisije Argumenti. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama, poštovani slušatelji. Došli smo do kraja emisije Argumenti Hrvatskog katoličkog radija. Ja sam Dijana Tikvić, u ponedjeljak je u Argumentima s vama kolegica Tanja Popec. Slušanja, ostanite uz naš program. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.